Unatoč znatnim oštećenjima na brojnim školskim objektima u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji su stradali tijekom nedavnih vremenskih nepogoda, redovita nastava u novoj nastavnoj školskoj godini ipak će se uspjeti organizirati i nesmetano provoditi. Nažalost, imamo 42 objekta odgojno-obrazovna koja su nastradala ovome nevremenu i uistinu velik je posao našega odjela županije, svih službi, da nastava krene normalno. Evo, sa ponosom i radošću mogu reći da ipak smo uspjeli da nastava ide normalno u svim prostorima. Naravno da će se malo radovi traju u školama, ali da će nastava ipak ići u svim prostorima školskim, malo će se zgusniti, ali će u razgovoru s ravnateljima smo organizirati nastavu. Najkritičnija situacija sa znatno oštećenom zgradom osnovne škole u Retkovcima. Imamo osnovnu školu Retkovci koja nam je jako loša i bila i nastradala u ovome nevremenu, tako da će ići izgradnja nove škole i na taj način, evo, isto smo gledali da organiziramo nastavu, uputili smo dopis ministarstvu za učenike razrednih odjela da ostanu ipak u mjestu i da ne putuju, s tim da, evo, organizaciono će ipak koji mjesec ići u susjednu školu Vođince, osnovnu školu Vođince. Predmete nastava će u osnovnu školu Rokovci i Andrijaševci, ali imamo tu situaciju da ćemo prostore koji su općinski uspjeti uz pomoć Ministarstva znanosti i obrazovanja porediti da učenici, dok se ne izgradi nova škola, mogu pohađati nastavu. Ministarstvo znanosti i obrazovanja ponovno će snositi najveći udio u cijeni prijevoza školaraca. Radi se o prijevozu redovitih učenika srednjih škola, gdje 75% financira ministarstvo, a ostatak roditelji Vukovarsko-srijemska županija i općina. Zbog povećanja troškova, poput povećanja cijene goriva, s gradonačelnicima i načelnicima postignut je konsenzus o povećanju iznosa dijela koji će plaćati roditelji učenika. Idemo sa zahtjevom za povećanje iznosa prema roditeljima, nije veliki povećanje jer mi do kraja godine zbog povećanja cijene goriva ne možemo završiti pozitivno i taj dio koji su roditelji plaćali do sada, 110 kuna, bit će povećan, a ostatak će platiti u jednakom iznosu općina i Vukovarsko-srijemska županija. Srednja škola Županja također je nastradala tijekom nevremena, no radovi teku po planu, te će nastava za sve tri srednje škole koje djeluju u istoj zgradi biti redovito organizirana.